Hvala i vi sad, gospodine Stevović, možete mi da... Da, hvala lijepa. Ovo što je i uvodno rečeno, ideja za ovaj skup počela se rađati još i ranije prigodom naših priprema i razgovora vezano uz 1. svibnja, a i nakon toga kad smo počeli međusobno analizirati stanje u društvu. Naime, o čemu se radi? Procjenjujemo i na temelju iskustava u Hrvatskoj, ali jednako tako i na temelju iskustava koja vidimo svakodnevno izvan naše zemlje, u susjednim zemljama ili šire od toga, kako je zapravo na sceni jedno gušenje građanskog društva u svrhu promicanja jednog neoliberalnog koncepta koji je postao sam sebi svrhom i koji zapravo sa nekakve svoje pozicije, veličajući kapital iznad čovjeka, upotrebljava sve pozicije društvene moći, s jedne strane one industrijalaca, gospodara kapitala, i s druge strane političkih elita, da bi vladao sustavom, i građane u svim oblicima prati i gleda isključivo kao nekoga kojim pomaže da bi što bolje živjeli. To se u različitim zemljama različito manifestira, ali je činjenica da nas jedno takvo stanje tjera i na međusobnu tješnju suradnju. Mi smo svi skupa dionici događanja istoga prostora. Svi smo skupa dio organizacija civilnog društva. Sindikati uže vezano uz prava radnika, uz poziciju jednog interesnog udruživanja gdje se radnici udružuju sindikate da bi promicali i štitili svoja prava zajednički jer su pojedinačno izolirani. Udruge civilnog društva, ove ostale po različitim područjima svojeg interesa i djelovanja. Međutim, sve nas to skupa vraća na jedno te isto područje, a to je samo društvo u kojem djelujemo. Svjedoci smo cijelog niza godina u kojima se zakoni i propisi u Hrvatskoj donose mimo građana, za te iste građane. Političke elite vrlo spretno su se povezale sa gazdama novca i praktički koristeći njihove izdašne fondove služe njihovim interesima, svejedno bile lijeve ili desne. I u tim uvjetima pokušavaju sebe promicati kao autentične izvorne tumače građanskih interesa. Često puta se nakon izbora, pozivajući na činjenicu da su izbore dobili, pa sve ono što dalje rade, rade na krilima dobivenih izbora. Svejedno im je pri tome što puno toga što rade poslije izbora nije ono što su prije izbora najavljivali, jer da su kojim slučajem to najavili, vjerojatno izbore ne bi dobili. Ali je važno za sve njih zapravo jedno sustavno gušenje glasa naroda, glasa građana. I vrlo su spretni pri tome u tumačenju gdje oni vide poziciju civilnog društva, gdje vide položaj pojedinih udruga civilnog društva i sindikata i svakome sa porečenicom ili dvije određuju sadržaj djelovanja i na taj način ih jednostavno pokušavaju izmjestiti negdje na sporedni kolosijek dok sebe pokušavaju staviti na onu glavnu prugu koja vozi isključivo njihovim interesima. I to je problem s kojim se susrećemo i mi već dugi niz godina u Hrvatskoj. Djelovali smo pojedinačno na različitim područjima, ali je činjenica da neovisno o tome što će možda zakon o radu primjerice biti nekako primarno u fokusu sindikata ili radnika, ali on ne može biti manje u fokusu nezaposlenih, ne može biti manje u fokusu studenata, učenika, umirovljenika, dakle opet svih sfera društva. Ne može biti radnički bunt ne u fokusu studenata ili učeničke mladeži kad prosvjeduju njihovi roditelji, kad njihovi roditelji imaju problem, ali jednako tako i obratno. Ne može
radništvo ne vidjeti događanja oko sebe na područjima koja javno otvaraju ostale udruge civilnog društva. I kao što je nekad davno rimska sila uspjela prepoznati nejedinstvo među Galima i na taj način vrlo spretno zavladati, na jednak način se događa i ovdje. I mi smo svojevrsni Gali u ono vrijeme davno, Vercingetorix, vođa Gala, je pokušao objediniti plemena, na drugoj strani imao Cezara. Dogovorili su se svu taktiku, svu strategiju, imali su međusobno generale, imali su između sebe i skupine koje su se točno podijelile što trebaju raditi. Na kraju je sve što je preostalo bilo tom istom Cezaru malo se strpjeti, jer je poznavao Gale na drugoj strani i očekivao je njihovu razjedinjenost, da neće izdržati u junačenju, da neće izdržati u pojedinačnim izletanjima, i kako su nakon nekog vremena izgubili strpljenje, a malo je trebalo da upravo obratno pokleknu Cezarove armade, tako je zapravo galska razjedinjenost izvukla jednu skupinu, pa su ih Rimljani potukli, pa izvukla drugu, na kraju je i vođa Gala i generali završili bez glave, razbijeni, samo zato što nisu iskoristili prigodu. A bilo ih je više i bili su dobro organizirani, ali nisu se međusobno čuli. I nas je više. Nas je kao udruga civilnog društva znatno više. Na različitim područjima i različito prepoznajemo stvari, ali nam interes jest isti. Interes nam jest isti i problemi su nam zajednički. I to nas zapravo tjera na međusobno djelovanje. Rekao bih da nas je sila zbila na hrpu. Ali ne smijemo pogriješiti na isti način kako smo griješili nekih minulih godina ili na isti način kako su griješili naši prethodnici u minulim stoljećima, Gali ili bilo tko drugi. Ako želimo ostvariti snažan utjecaj u društvu, onda se trebamo jednostavno okrenuti jedni drugima. I ne treba biti uvjeren samim time da ćemo imati baš sva područja u kojima ćemo se naći. Ne treba biti uvjeren da će sad odjednom zavladati med i mlijeko, da će zavladati opća sloga i podupiranje, ali treba tražiti onaj minimum zajedništva na kojemu možemo zajednički djelovati, a mi smo uvjereni da možemo. Dakle, ne treba tražiti područja na kojima možemo kritizirati jedni druge, jer bismo ih sigurno i jedni i drugi vrlo lako našli. Ne trebamo ponavljati greške iz minulih godina, gdje smo upravo kad smo progovarali jedni o drugima, često ukazivali na pogreške onih drugih, ne videći zapravo i vlastite pri tome. I mi kad smo dogovarali ovaj skup, razmišljali smo upravo o tome da treba okrenuti stranicu bitno drugčije. I da se trebamo okrenuti na način da prepoznamo što to možemo zajedno. I da budemo svjesni da ne trebaju to biti u početku veliki koraci. Da ne trebaju to biti nekakva revolucionarna događanja koja će odjednom u Hrvatskoj čvrsto zbiti ovaj sustav organizacija civilnog društva i gdje će one postati odjednom akteri koje doista nitko ne bi smio zaobilaziti. Ali ono što si trebamo dati u zadatak, to je da pregrizemo puno toga što je bilo, da smo spremni pregristi i dalje, da smo se spremni razumjeti svaki u svojem području koje radimo i da smo spremni zajednički djelovati, podupirati se u skladu sa mogućnostima. Pri tome ono što nam je nužno kao nekakva nulta pozicija je da prepoznamo što to tko od nas radi, na koji način to radimo. Čime smo uvjetovani, što nas baš organizira u takove, a ne neke druge organizacije. I da pri tome, uvažavajući te raznolikosti koje imamo između sebe, prepoznajemo i sličnosti koje nas privlače i orijentiraju jedne na druge.
jer jest nepobitna činjenica danas da političke elite ovdje u zemlji jesu odnarođene od vlastitoga naroda i od građana, svejedno, bile lijeve, desne ili sve one koje se guraju negdje prema sredini. I da su zapravo prepoznali svoje interese, interese tko zna koga i na koji način, i da im građani služe često ili kao sredstvo za podkusurivanje ili jednostavno kao sredstvo samo po sebi preko kojih dolaze do cilja. Bilo da je riječ o izborima, bilo da je riječ o radu i tržištu rada, bilo da je riječ o donošenju zakona i propisa ili bilo čega drugoga. I ne može biti manje važno bilo kojoj udruzi civilnog društva kad se raspravlja o mirovinskom sustavu, o zdravstvenom sustavu ili ranije spomenutom zakonu o radu, o područjima zapošljavanja, o gospodarskim aktivnostima, gospodarskom razvoju zemlje i svega drugoga, nego li što je to recimo sindikatima. I obratno, kad se govori primjerice o pravu koje slijeduje tijekom dugog niza godina ili generacija u ovome gradu ili nekim drugim gradovima, kad se spomene pravo na zdravu okolinu, pravo na pitku vodu, na dostupnost pitke vode svima bez obzira na imovinsko stanje, kad se govori jednako tako o nacionalnim vrednotama općega karaktera, ali i onim materijalnoga tipa, kad govorimo o državnoj, javnoj, narodnoj imovini, sve je to onda naše zajedničko područje djelovanja interesa. Stoga danas, i time ću i završiti, želim vjerovati da mi nakon ovoga možemo doista sjesti puno češće zajedno, možemo se prepoznavati u sličnostima, a ne truditi se isticati svoje različitosti, prepoznavati da smo nužno orijentirani jedni na druge, da moramo zajednički djelovati, da pri tome ne trebamo očekivati velike korake i velike poteze, korake od 7 milja poput mačka u čizmama, nego da možemo očekivati i sami od sebe tražiti da to radimo malim koracima, da nalazimo one minimume zajedništva i da podupiremo jedni druge i da se pri tome ne okrećemo, rekao bih tu domaćim rječnikom, špotanju jednih drugih, nego da se okrećemo tome u redu, ovdje možemo sudjelovati, ovdje se možda ne nalazimo, ovdje ćemo moći intenzivnije, ovdje manje intenzivno, ali da jesmo skupa. Jer ono što bi trebalo rezultirati time, to je da se i gospodarske i političke elite jednostavno zamisle nad time da se nevladine udruge, udruge civilnog sektora nalaze zajednički, neovisno o razlikama, razlikama koje svesredno podupiru i političari, koje svesredno podupiru i gospodarski moćnici, nego da neovisno o tome mi imamo snage utjecati na društvo u kojem živimo. Da želimo utjecati, da možemo utjecati i da je to naše pravo koje nam je dano i da si ga mi jednostavno tim svojim suradnjama uzimamo. Hvala lijepo. Pa evo, ja sam doživio ovaj zadatak kao i ovaj naš skup kao svojevrstan javni radni stol, pa sam se odlučio malo okrenuti više određenim pragmatičkim aspektima i